Kako se čini ovo, ti sviđa? Ne. Pipno je. Ali ovo će biti odlična epizoda. Da li sam ja jedina osoba koja izgleda kao da ima debel novčanik, a u stvari u novčaniku samo stoje kartice. Od pumpe za popuste do za pse za popuste, za sve moguće super kartice, ovake jednake kartice. Skupljam bodove za parking. Prepun je novčanik, nema dinara u kešu. Sad je počela i goca sortira njene kartice, gledajte sad ovaj nered. Morat ću sad da blurujem malo opet. Aj joj, gledaj, ti imaš i više i od mene, brać. Znaš šta je najgore, tako kad mi nekako traži ličnu kartu, ne mogu naći, brać, imam milion kartica. Od svih tih kartica, koja ti je omiljena? Ova. Što? Što plaćam s njom sa živom. To je platna, a? Da, platna. E, nju uvek izvučem odmah iz novčanika ako prvu. E, sad sam gledala baš na sajtu Erste znali. Za kreditne kartice čitala sam nešto malo da se edukujem, pošto nisam baš najedukovanija što se tiče kartica. Nešto sam pročitala. Da je prvo postojala kreditna kartica, a debitne su uvedene malo kasnije. Znači, prvo smo se zaduživali, pa tek onda smo počeli da plaćamo s novca koji imamo, razumiješ. Aha, aha. Ja prilike znam koja je razlika između kreditne i debitne, ali aj ti meni malo. Evo, našla sam, vidim. Šta si našla? Kad plaćaš debitnu karticom, odmah daješ novac. Ove kartice su obično vezane ili za vaš tekući račun, ili za štedni račun, ili za neki prepaid račun. Znači to je račun gdje već imaš pare i onda trošiš te pare, aha. Kad plaćaš kreditnom karticom, ti pozajmljaš novac od banke. Skonto sam, dobro. I onda vraćaš deo tog novca koji si pozajmio kad plaćaš mesečnu ratu za taj kredit. Jasno je, da. Svako mjesec plaćaš deo tog duga što si napravio, a za ostatak koji nisi platio tu ide kamata na to. Zato treba budeš obazriv jer kreditne kartice su super ako imaš, ali ti trošiš pare od banke. Onda možeš samo da razmišljaš da li ćeš imati posle to da vratiš. Da pratiš koliko si potrošio. Da, pratiš koliko si potrošio. Znači kreditne kartice su povezane za tvoj kreditni račun i sutra ako hoćeš da podigneš kredit za stan, bitno ti je koliko si trošio na ove kartici, jer ti možda uzmeš kredit samo na osnovu toga koliko ti zarađuješ, tako da bitan je taj limit, ne? Da, bitan je limit. A sada daj tu tvoju omiljenu karticu. Ostavi kod sebe. Nemoj pokazivati kodove ništa, sve... Evo je. Tako. Sad idemo da odradimo izazove. Jej, ovo je moja omiljeni izazov, ovo radimo svaki dan. Šta ćemo moći? I da li smo ograničeni i da li će biti bolje? Znači ovo je u suštini test. Znaš što hoću prvo da uradimo? Šta? Trešnje. Trešnje? Ali neću iz supermarketa jer nisu slatke. S pijace, a? Ajmo na pijacu. Ponesi samo karticu. Please, radi na pijaci. Erste banka me izazvala da se financijski uozbiljim, da prođe kroz program Erste znali to da podelim sa vama kako bi nam sutra svima bilo lakše, jer ako mogu ja, možete i vi. I sad je fora da ćemo uspjeti 24 sata da kupimo sve sa karticom, to znači apsolutno sve, da jedemo, da pijemo, da rešimo probleme kao što je izgore usisivač, na pijaci voće, iskreno ovaj klip će biti baš zanimljiv. Evo nas ljudi na pijaci, Erste banka kartica. Ja nemam pojma da li ću mi što naći, skoro nemam pojma. Šta ti misliš, Goci? Ne delo mi kao da imaju POS aparate. Aha, pa ajde vidit ćemo. Gle krovove, vrat, koliko su niski. Mora biti sagnut svoj, ja. Aha, vidi. Sve za usisivače. Jel ima možda usisivač za usisivače? Nismo ljudi našli ni voće ni povrće, a nismo ni našli gdje možemo platimo karticom. Šetamo već 20 minuta, ali ne odustajemo. Znači, ušino mi se vrat od ove kupovine. Krenuli smo po trešnje. Ljudi, našli smo samo jednu tezgu koja je imala kasu i račune i sve ostalo. Ili smo tamo kupili sve. Goca je kupila kanta, znači ovo nam nije trebalo u životu nikak. Kanta za smeće koja je pirat. Mislim da je malo puklo. Puklo tu smo kupili! Kupili smo za pranje veša, kupili smo oštrač za noževe. Iskreno, pijaca nije bila najbolja. Prekid programa. Opet možete da osvojite zvučnik, kao i prošli put, kao i pretprošli put. Pravila su ista. Link u opisu klipa, uđete na link, rešite kviz znanja, u pitanju su tema kartice i osoba koja bude imala najviši broj bodova sa najmanje pokušaja u narednih 5 dana, znači od objavljivanja ovog klipa, 5. dan od ovog dana, tačno podne, osoba koja bude imala najviše bodova za najmanji broj pokušaja, osvaja zvučnik. Ko je pobednik, to će objaviti na Instagramu, prošli put je osvojila devojka iz Subotice. I stavio sam i listu svi koji su bili ispani. I također, zvučnik može da se šalje samo na teritoriji Srbije. Ne znam da li primaju kartice ovi momci, ne znam kako ćemo ovo da rešimo. Ovo je stvarno bilo neophodno. Da pokušam da budem cool ljudi i nisam siguran da li izgledam cool, ali trebaju mi naočare kad vozim kola po sunčanom danu, slepim. Kako mi stoje, Goco? Smiješno, šaj se, dobro. Ti si mi ih izabrao! Dobro, riješ se spravo. Jel izgledam ko zunzara neka? Nije, jako dobro stoje. da jedem da se utišim. Ali najviše para trošite na hranu, mi da. Meni se jako sviđa što ono nema keša, ne daješ. Pogotovo što sad jedemo. Da, nema prljevih ruku da diraš pare, šta ja znam, iako smo pravili ruke u WC, ali opet osjećaš se čistije kad ne diraš keš. Ali u tržnom centru je mnogo lakše. U tržnom centru možeš se apsolutno sve platiti. Znam da ne postoji keš, kako bi se reperi u spotovima fleksovali. Ide 50 cent nosi karticu. Je to stvarno goci neophodno? Da. Ono ovako deluje kao da je sladak, mali, džukac, vidite kako je happy. Međutim, on je toliko alav. Ovo jedna igračka mu ništa ne znači. Pogledajte, igra se s torbom, igra se s našim papučama, igra se s našim patikama, igra se s mojim osjećanjima. Ostavi mi torbu, evo ti igračka, kupili smo ti igračku. Igraj se s igračkom. Sad pogledajte, igrat će se 20 sekundi, gotovo. Već. Zašto je tako torba odjednom zanimljiva? Tako da plan je da mu kupimo toliko igračaka da više ne može da dira naše stvari. Kupujemo kjeru sve što dodiramo u prodavnici. Prvi deo. Pogodite koje uzbuđeš ti da shoppinguje. Okej, nije ovo. On ništa ne bira. Hoće ribice. Ajde imam kako će reagovati na ribice. Kupljeno. Sve što pipne dobije. Pa za ovo nije zainteresovan. Nije zainteresovan. Opa, je li pipo? Ovo pipo, ovo pipo. Oh my god, ovdje sve kupujemo sada. Nisam palio kameru, verovali ne, desilo se možda čak i najsmešnije stvari. Izabro je nešto nevjerovatno. Hranu za mačke. Kako se čini ovo, ti sviđa? Ne! Pipno je. Odvukao ono bahaće njekomu uzram u glavi, možda cijelo da stane. Ovo je, brate, za Bernardinca nekog. 1500 dinara. Ovo je za mene, brate. Možda koristimo kao torbu da njega nosim. Eto, on je jedan zalogaj za Bernardinca. Sad ćemo da radimo unboxing stvari koje on izabrao. Prva stvar. Fake beauty. To si ti izabrao. Igraj se. Sljedeća stvar, njegovo omiljeno, pa sam onda uzeli više. Ovo voli. Dobre, bolje to da grize, nego grize moj zvučnik, ljudi. Ovo moram vam pokažem. Izjeo mi je zvučnik! Vidi, imam rupe. I ovako je stari i neki polovan. Ovo ne znam kako ću da jede. Šta je to uopšte? Ne znam. Jede. Jede. I izabrao je nešto. Sam ja ljuta na njega. Izdao me. Više nije floor gang. Molim te, gospodine, molim vas. Imaš čarapice. Evo ga trči. Oh my god, sviđamo se čarapice. I posljednja stvar, ovo nije bila za psa, koju nismo čak ni snimili. Goci je uzelo sivač. Neki mali sivač da može da stane u stanu. Ćeš ga testiraš? Hoću. Ajde ti uključi. Radi! Vaj. Dosta je, nemoj više. 2500 dinara. O, nice, dobro. Prošlo je dosta nekoliko sati, prošlo je mnogo vremena, ljudi, i skoro će ponoć i naše pitanje je da li i u ponoć možeš da kupuješ karticom. Nije neko pitanje, a uglavnom idemo shopping, fali nam još neke stvari. Iako smo cijel dan proveli na kupovanje stvari, nismo kupili sve očigledno. Naša kamera ima šiške. Kocka razum. pričaš, brate? Ja sam uzeo čvarke, sladoled premium, mešavinu meksičku, da su samo dva pudinga, neke ove moje omiljen kremsi. Znači, ovaj shopping je toliko zanimljiv da nije fair. Toliko je zanimljivo shoppingovati. Bovat sam uplašao. A sam uplašio, hihi, vidio sam facu. Svašta smo ljudi nakupovali, ali u moju odbranu ništa neće baciti i sve će za nedlju dve. Za 2 dana, brate. Da, može biti večeras će dosta stvari da ode dole u veći šolju. Kako si ti zadovoljna kupovinom? Iskreno, baš je bilo zabavno i drago mi što smo kupili dosta korisnih stvari. Tipa, nijedna stvar nije bila glupava. Možda eventualno ona kanta piratska. Evo, tu stoji, ne treba nam ni zašto. Pa, bacit ćemo neko smeće u nju, šta? Bacit ćemo u nju u smeću, zašto bila nije. Ok, ajde, pošto smo sad prešli cijelu kupovinu, ajde da kažemo koje su funkcionalnosti kartice, jer smo sve to radili s karticom. Prvo plaćanje nam POS terminalima. Znaš šta je POS terminal? Šta? POS terminal je aparat koji se ubaci kartice, provlači ili šta god. Naprimjer na engleskom to znači point of sale, kao mjesto prodaje. Znaš, isto moram jedan da uremo epizodu, plaćamo samo telefonom, znaš da možda prineseš samo telefon. Može i to, da. Danas sva prodajna mjesta imaju te POS terminale, ali to nisu obični, to su napredni aparati koji mogu da očitaju i magnetnu traku, i čip, i kartice, i sve uređaje, one bezkontaktne. Znači možeš telefonom. Evo kad si već pomenuo telefon, to ti je bezkontaktno plaćanje. Telefonom možeš onako samo da prineseš karticu. E sad sljedeće je podizanje gotovine na bankomatu i to smo radili. Svi znamo kako se podižu pare sa bankomata, ja se nadam, verovatno svi znamo. Nećemo to da objašnjavamo, ali hoću da vam kažem da morate da pazite da li je bankomat oštećen, da pogledate, jer ako je oštećen to znači da je možda na njega postavljen onaj skimer, to uređaj koji snima karticu i onda može da se desi da neko ukrade novac. Sad ide četvrto, to je plaćanje online, ja to jako volim, to malo može da vas ponese puno potrošite para. Znači ti pokažem kako se lako kupuje online? Nemoj mi pokazivati. Ajde snimi. Ti to stalno radiš. Ne, samo za klip. Znači odeš ovako u shop. Koji mi je budžet za ovaj klip? 20 dinara. 20 dinara? Pa di ću naći što online za 20 dinara? Evo. Igrica, kako se kupuje lako online. Ja sam rekao 20 dinara, ne 20 evra. Na popustu je ti to ne kontaš. Idemo proceed to purchase. Evo credit card, klikam credit card. Ti već imaš svoju unašenu. Da, znači ja sam to već odavno. Prvo sam potrošio 20 evra. Jako volim ovo mini klip. Za plaćanje karticama vam ne treba PIN, već vam treba kod koji se nalazi na poleđini kartice, one 3 cifre pored, iznad potpisa, tu nekako od potpisa su. Pokazali bi vam, malo moram da blurujemo. Da, i... Mali prekid programa, to sam ja sićao iz budućnosti sa brkovima, ne pitajte zašto vi ićete u budućnosti. Jednu bitnu stvar smo preskočili, a to je da kad plaćate na internetu, jako je bitno gde plaćate. Kada plaćate, provjerite sajt da li je bezbedan, to možete vidjeti prema, bitno da ima HTTPS certifikat, znači to je, evo ga, tu je link kako izgleda. Ako sajt ima HTTP bez S, nemojte plaćati. I isto je jako bitno da na sajtu ako vam traže PIN kartice ili broj računa, to je crvena zastavica, to automatski ne valja, odmah prekidajte proces plaćanja. Za plaćanje karticama na internetu nije potreban ni PIN, ni broj računa. Taj sajt treba prijaviti banci, kartičnoj šemi ili policiji. To je to, vraćamo se na program. Posebno treba da obratite pažnju na kojim sajtovima plaćate, da li su to provereni sajtovi i da koristite dvostruku autentifikaciju, to znači da kad platite da vam stigne SMS, da, to je bitno, da ste potvrdili to plaćanje. I pazite, to je na primjer za, nećemo spomenuti koji je to brand, ali mnogo sajtova online koji se plaćaju, imaju onaj kao probni period, trial period, i vi se prijavite i oni vam traže kreditnu karticu broj. I kada se prijavite, vi imate taj kao mjesec dana ili koliko god besplatno. I ako se ne odjavite pre isteka tog besplatnog perioda, oni će da vam naplate čak nekad i godišnju subskripciju. Ozbiljno? To ono kao... Jer kao nisi se odjavio, znači oni shvatili da hoćeš da vodiš. Šta će mi god kad budem išli u Njemačku, kod Mile i Luke? E kad se ide u inostranstvo, to su kartice baš korisne. Zato što uvek imaš para kod sebe, znaš, ne moraš da razmišljaš koliko si para poneo, nego su uvek ponosi sve. Jedino što moraš da obratiš pažnju je ako kartica nije devizna, na konvertovanje valuta, da ne potrošiš previše novca. Jer meni se dešavalo, odem u neku državu koja ima, na primjer, eure i sad ja on kao, a čips je, znaš, 5 evra, a šta to 5, znaš, 5 dinara, 5 su tako ljudi tu. Ko ja malo pre 20 dinara, 20 evra. Ovo malo pre nisu bili evri. Tu su bili... Da, engleska valuta. I to, sve te informacije za to inostranstvo mogu da vam kažu banci u kojoj ste podigli tu, otvorili tu karticu. Mnogo više stvari o karticama možete da pronađete na Erste znali sajtu. Ja sam se dosta edukovala, a možete i vi. Ljudi, hvala vam na gledanju. Čujemo se u nekoj novoj epizodi gdje ćemo da učimo nekim novim stvarima sa sajta Erste znali.